Prvo, zašto se ka neko 26-godišnji Japanac koji prvi puta igra u Europi predstavlja kao 17-godišnji Messi odjednom? Uspješnost driblinga da, svaka čast. A šta ćemo sa ostatkom? Što nakon uspješnog driblinga? Dojma sam da dečku ima dribling 9.5-10, a centrašut donošenje odluka udarac taktičku obučenost i nogometnu inteligenciju 2 od 10. Jesam li prestrog i kad možemo očekivati naslove u novinama koji su preduvjeti da Kaneko zaigra za hrvatsku reprezentaciju? Uh, da, ne znam je on bio dio japanske, to, to ne znam ima li nastupa, ali mislim pa evo, ne znam, ne znam koji je medij bio, a vjerojatno indeks nije baš da je pratim puno, pa vjerojatno su oni bili, su ga proglasili igračom polosezona. Mislim, on nema ni pola odigranih minuta, što, su, što je u našem izboru diskvalificiralo ka neka iz tog izbora, ali to pokazuje koliki je hype oko njega stvoren. I ne znam, mislim, mislim da, da nije realno. Ja se slažem da je on individualno, to jest u igri jedan na jedan, čovjek koji vjerojatno najvišu razliku čini u trenutnom hajnalu, bar ono u kontinuitetu i efikasno. A sad, izuzav toga, ja se slažem da te odluke nisu, jer ne znam, ti njega pogledaj kada on probije na vanjsku stranu ovoga uh, beka, on desnom nogom baci unutra bez da gleda koga traži. To je on automatizam, ok, možda oni imaju to uigrano, bit će ovaj na drugoj stativi, bit će ovaj na prvoj, bit će ovaj na penalu, sve stoji. Ali opet ima on tih nekih svojih mana koje trenutno nisu toliko došle ono, pod izražaj, ali te, karakter, te pozitivne karakteristike koje, koje ima su u zadnjih nekoliko kola, kada je Dinamo eksplodirao, su došle do izražaja i ok. Nemaš drugog nekog igrača kojeg bi hajpao trenutno u neko vrijeme je to bio Marko Pašalić, pa se to spustilo, pa je sad kad neko došao na red, neko treći će biti. Ljudi vole dribbling. Da, bio to, je to bio Fran, Fran jedno vrijeme.